Predsjednik naše zemlje Milo Đukanović primio je predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića ovdje iza u rezidenciji na Cetinju, gdje su razgovarali o šansama i izazovima za dvije države u predstojećem periodu. Milanović kaže kako je Hrvatskoj u interesu da svi njihovi susjedi budu u Evropskoj uniji, a da je Crna Gora, kako je ocijenio, tome realno najbliže. Predsjednik Đukanović kaže kako je posjeta još jedna potvrda dobrosusjedskih odnosa dvije zemlje. Evo njihovih poruka. Najviše državne počasti za predsjednika Hrvatske na Cetinju. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, dragi Milo. Drago mi je da sam u Crnoj Gori, a posebno mi je drago da sam u Cetinju nakon 39 godina, nakon dječaštva. I isto je bilo kišovito. Drago mi je da sam u Koljevci Crne Gore i njezine državnosti. Razgovaralo se o šansama, ali i izazovima koji su pred dvije države. Đukanović je poručio da posjetu Milanovića, predsjednika zemlje koja predsjedava Savjetu Evropske unije, vidi kao podršku evropskoj perspektivi kako naše države, tako i Zapadnog Balkana. Od Hrvatske imamo kontinuiranu podršku u savladavanju prepreka na putu uspješnog obavljanja pregovora sa Evropskom unijom za članstvo u Evropskoj uniji. Želim također da istaknem da imamo vrlo razuđenu bilateralnu saradnju u svim oblastima, ali prije svega u oblasti odbrane, u oblasti unutrašnjih poslova, kulture, obrazovanja. Predsjednik Hrvatske kaže kako ta zemlja želi sve susjede u Evropskoj uniji zbog stabilnosti regiona. Nadam se da će moj sljedeći dolazak u nekom razumnom roku, ne 39 godina, biti u potpuno Evropsku Crnu Goru. Jer, kažem, za to su ovdje uvjeti skoro pa ispunjeni, a ovo što preostaje, preostaju pregovori i natezanja sa Europskom komisijom i sa nekim članicama koje će tražiti svoje. I tu ćemo mi pomoći koliko budemo mogli. Dva predsjednika razgovarala su o budućim planovima. Da se realizuju neki strateški infrastrukturni projekti kao što je Jadransko-Jonska autocesta, kao što je Jadransko-Jonski gasovod, kao što su neke ideje koje smo razmjenjivali ranije kao premijeri 2014. godine oko objedinjavanja turističke ponude i nekih važnih pretpostavki za dobro funkcionisanje turističke sezone. Želimo imati predvidive susjede, a u međudržavnim odnosima predvidivost ne znači dosada. U nekim drugim odnosima, kad je neko predvidiv, dosadan je. A u odnosima među državama, biti predvidiv znači da znaš s kim imaš posla. Tako isto očekujem, odnosno želim da i Hrvatsku druge države gledaju. Naprosto da jedni druge dovoljno poznajemo, da možemo očekivati normalne reakcije sa obiju strana, a Hrvatska i Crna Gora su u taj prostor komfora i sigurnosti ušle već prije dosta godina i želio bi da se to nastavi i da se ne narušava. Odgovarajući na pitanja novinara, predsjednik Đukanović kaže da želi Crnu Goru kao građansku, a ne nacionalno obojenu državu, multietničkog društva, modernu, evropsku, a ne teokratsku državu. Sa Cetinja poručuje da će beskompromisno braniti taj izbor da Crna Gora bude dio evropskog sistema vrijednosti. Odgovorio je i na to kako gleda na sve brojnije medijske i druge napade koji dolaze iz susjedne Srbije. Mislite na poruke Milo Lopove, koji se provlače u dugom vremenskom periodu, uvijek sam ih doživljavao na isti način. Tako da vjerujem da nacionalisti imaju pravo da me optužuju za to što im kradem iluziju. A iluzija je Velika Srbija. Posjeta predsjednika Hrvatske prva je državnička posjeta Crnoj Gori nakon prekida te vrste diplomatskih aktivnosti zbog pandemije koronavirusa. To je bila i nezaobilazna tema dvojice predsjednika. Kažu da se nadaju vakcini, ali i tome da će se ljudi navići da odgovorno žive sa ovom prijetnjom. Cilj je i smanjiti ekonomske gubitke koje je pandemija nanijela turističkim privredama obije zemlje. Dolazak u Crnu Goru druga je vanjsko-politička posjeta predsjednika Hrvatske od početka mandata.
Prva je bila ona u Sloveniji. U autorskom tekstu za pobjedu hrvatski novinar Davor Genero kaže kako Hrvatska od svih susjeda objektivno najmanje otvorenih problema ima sa Crnom Gorom. Formalno nije riješeno pitanje razgraničenja na Prevlaci na samom ulazu u Bokokotorski zaliv. Međutim, ističe, još prije gotovo 20 godina uspostavljen je privremeni režim na granici i za sve to vrijeme nije se dogodio ni jedan značajniji granični incident. Milanović je u Crnu Goru stigao brodom, isplovivši iz Cavtata. Genero podsjeća da je to grad koji vezuje dvije zemlje kao mjesto rođenja Baltazara Bogišića, pravnog stručnjaka, čovjeka koji je napisao jedan od najvažnijih zakona u našoj zemlji, opšti imovinski zakonik, i bio i ministar pravde Crne Gore. Milanović je doplovio brodom Hrvatske ratne mornarice i to u luku Tivat, koja je najekskluzivnija crnogorska luka, ali i grad sa značajnom hrvatskom zajednicom. More, Jadran, bez sumnje je važna spona dvije zemlje. Genero zaključuje kako je članstvo obje zemlje u NATO alijansi stabilizovalo, kako kaže, cijelu jadransku fasadu. Milanović će tokom dvodnevne posjete sa svojim domaćinom, predsjednikom Đukanovićem, posjetiti muzej kralja Nikole ovdje na Cetinju, katedralu Svetog Tripuna u Kotoru, gdje će prisustvovati tradicionalnom kolu Bokeljske mornarice, kao i Kotorsku biskupiju. Sastaće se i sa predsjednikom Skupštine Ivanom Brajovićem, premijerom Duškom Markovićem, kao i predstavnicima Hrvatske zajednice u Crnoj Gori.